Emir je bio sretno dijete, nije imao nikakvih problema. Obdukcija je pokazala da su smrtne posljedice nastale uslijed pada. A u koju školu je išao? International school, bro. Moj sin isto ide u tu školu. Znaš kako će nam spot bit, mama? Vrh. BK, najjači u BK. Samoubistvo dječaka. Nedoljko Pederčić, onako priličan kloc. Dino! Ja prestani sve racionalizovati. Mi smo Bosna, Kings. Ti i tvoji roditelji, vi ste jedna zajednica. Nismo zajednica, razvode se. Kada si rekao da su tebe i Emira zlostavljali flašom? Evo imena silovatelja. Hoću da znam, jesi li ikad dotakao to dijete? Da li si poznavao preminulog Emira Halilovića? Ne. Dino, pa da probaš ovo kolačića. To je bila zajebancija, mama, ja stvarno nisam. Dino, slagao si me. Ne vjeruješ. Dino! Moj novi spot ima 1000 lajkova. Jer svi hoće da vide šta je to monstrum. Govori loše o ženama jer si ga ti povrijedila. To tebe boli. Ovom zemljom vladaju političke pseudoelite. A baba ništa ne vjeruje. Ova zemlja je napravljena da bi kriminalcima bilo dobro. Znate li vi kako ovo izgleda u javnosti? Ja ne radim po nalogu javnosti. Ja sam ti rekao, nikad nismo nikog zlostavljali. Ja mu vjerujem. Ja vjerujem činjenicama.